Voda ne bi trebala u budućnosti biti pitanje građana, to bi trebalo biti prije svega jedna civilizacijska abeceda, a mi danas upravo pokrećemo tu abecedu koja bi povezala preko 18 km magistralnog cevovoda, ali na svu sreću možemo kao grad Petrinja biti prezadovoljni, ne zato što imamo ogroman projekat koji je bliže 60 milijuna evra, koji je sad već započet i koji je u fazi, možemo reći, svega onoga što moramo odraditi u određenim rokovima. Nadam se da ovaj potpis će napraviti nešto što je izuzetno važno, a to je da i Županija Sisačko-moslavačka stoji u onih 10% gdje moramo iskoristiti proračunska sredstva općine Lekenik, županije i grada Petrinje. Tih 10% je negdje reda veličine 1,5 milijuna kuna. Nadam se da ćemo posebno, ako bude trebalo, još jedan put se naći da potpišemo jedan sporazum i ugovor koji bi obvezao da ćemo taj napokon projekat izrealizirati. Na veliko zadovoljstvo i građana, i ljudi, i mjesta, možemo reći Bresta, Male Gorice, ali i svih mjesta u Lekeniku. Odmah sam smatrao da je to dužnost županije da pomogne razvoju gradova i općine na bilo kojem području naše županije. Tako da smo mi prošle godine potpisali jedan sporazum kojim se obvezujemo da ćemo sufinancirati u određenim omjerima ovih 10% koji je predviđeno da mi financiramo. Ovom prilikom posebno se zahvaljujem svima vama koji ste došli danas ovdje. Zahvaljujem se što ste bili izuzetno profesionalni, što je trebalo povući sredstva iz europskih fondova, to jest iz banaka EIB-a i CEIB-a, gdje je 90% financirano iz tih sredstava i ti 10% naših. Kada gledamo da je to reda veličine bliže 16 milijuna kuna, 15 milijuna nešto, to je ogromna stvar. To je velika stvar, to je početak glavnog projekta koji će biti možda reda veličine i preko 20 milijuna evra. To donosi jedan novi moment da grad Petrinja i Lekenik postaju partneri i u firmi koji ćemo zajednički u budućnosti voditi i siguran sam da kvaliteta vode i svega onoga što grad Petrinja ima i što smo napravili sa ultrafiltracijom, da budemo neovisni i da ta neovisnost daje nama poziciju jednog malog, možemo reći, lidera u ovoj regiji, kako voditi brigu, što je najvažnije, o vodi. Vodu imamo u svome urbanom dijelu preko 97%, u ruralnom negdje bliže 40%, sa time ćemo se popeti u, ajmo reći, ruralnoj priči oko bliže 70% i cilj je doći do svakog kućanstva da imaju vodu. Što se tiče ovog projekta, to je 18,5 km cjevovoda, znači između Petrinje i Lekenika. Mi prvi put prelazimo, znači, lijevu obalu Kupe u naša tri sela, znači to je naš dio Vurota, Bresta i Male Gorice. Znači ti ljudi mogu očekivati da će, mislim, najdulje 2 godine dobiti vodu. Jer radimo u fazi izrada 12 projekata što se tiče vodoopskrbe, znači nastavci aglomeracije Petrinja. Moram se zahvaliti županiji, jer županija je 2007. godine i počela taj projekt, kao projekt Petrinja-Sisak-Lekenik. Od toga je ostalo samo Petrinja-Lekenik, jer je grad Sisak u međuvremenu odustao od takvih rješenja tehnički. Znači, mi smo pri kraju jednoga puta koji traje od 2007. godine, to je počeo gospodin Martinac, drago, znači s tim projektom. Ja mislim da smo mi teži dio posla odradili, znači slijedi uvođenje u posao u roku 10 dana i početak radova. Za nas je uvijek rok i kvaliteta bila, prije svega rok da se što prije maknemo sa mjesta, a kvaliteta opet
zadovoljavajuće u okviru projekta, u okviru ugovora. I evo, nadam se da ćemo opravdati još jedan put na ovom području iskustva. Ne? I nadam se još kojem projektu. Bez ovog projekta nema daljnjeg razvoja vodoopskrbe općine Lekenik. Mi smo sada, evo, kako se ono kaže, na zadnjim kapima vode, što je trenutno moguće, jer bez ovoga mi nemamo daljnjeg razvoja. Mi imamo poslovnu zonu koja je pri završetku i koja treba isto tako određene količine vode za nove poduzetnike koji će na nju doći, ali isto tako trebamo vodu za novi projekat koji se evo radi, a to je aglomeracija Lekenik. Ako želimo da nam ljudi ostanu živjeti na selu, da ostanu na ovom našem području, da ostanu na Banovini, da ostanu u Pokuplju i Turopolju, onda moramo osigurati adekvatne uvjete, adekvatnu infrastrukturu i to činimo s ovim projektom. Vidjeli smo da su se ovdje svi ujedinili, da bez bilo kakve razlike svi su stali iza ovog projekta, a trajalo je više od 10 godina. To znači da se ipak moramo i malo drugačije i malo bolje organizirati. Ja mogu posvjedočiti kao zastupnica u Europskom parlamentu, gledajući ove naše 3 godine članstva, da su to ipak bile 3 godine propuštenih prilika. I da se to više ne smije događati, da moramo biti puno pametniji, da moramo biti spremniji, da moramo koristiti ona dobra iskustva koja postoje. Ako vidimo da je neko naučio kako pisati projekte, kako lobirati za njih, ajmo onda koristiti ta znanja.